Pozdrav lažovi, noćas u ponoć napokon je završen i zimski prelazni rok u HNL-u, pa smo tako svjedočili bombi u Osijeku, to jest potvrdilo se sve ono na što smo sumnjali proteklih, ajmo reći, mjesec dana da će Kristijan Lovrić stići u Osijek i napokon je stigao. Znači, to će biti glavna tema ovog videa, no spomenut ćemo i neke druge transfere koje su se dogodile u zadnji tren, no prije nego krenemo po običaju, reklamica i onda se bacamo u biznis. Želiš najnovije vijesti o svom omiljenom klubu, rezultate uživo, statistike, vrijednosti igrača, komunikaciju sa ostalim navijačima? Želiš li i ti ocjenjivati igrače nakon utakmice? U tom slučaju, ovo je prava aplikacija za tebe. Klikni na link u opisu ovog videa i skini Sportening. Registracija je vrlo jednostavna. SMS-om dobiješ kod koji trebaš upisati, pa ako to i učiniš, pomoći ćeš daljem razvoju našeg YouTube kanala. Budi neodgovoran, skini Sportening. Pa kaže ovako, deveti igrač Rijeke otišao na posudbu hrvatski dragovoljac. Filip Braut raskinuo je ugovor s Rijekom te postao novi igrač hrvatskog dragovoljca. Isto su ove sezone učinili Veldin Hođa i Ivan Smolčić, dok su iz Rijeke u Siget na posudbu otišli Niko Galešić, Roko Jurešić, Marino Kukoč, Bernard Karica, Matija Frigan i Admir Bristrić. Braut je 19-godišnji desni bek koji je prošao riječku školu nogometa, ove sezone upisao 2 nastupa u najvišem rangu domaćeg nogometa te 1 u kupu, istovremeno nastupajući i za juniore. Uz navedene igrače, donedavni trener riječkih juniora Dragan Tadić postao je novi strateg dragovoljca, uvjerljivo zadnjeg kluba prve HNL. Time se nastavlja suradnja ovih dvaju klubova o kojoj je govorio predsjednik dragovoljca Marinko Perić kada je sredinom siječnja izjavio: hrvatski dragovoljac ostaje hrvatski dragovoljac i nikada neće biti ničija filijala. Da, možda neće biti ničija filijala, ali ispada da je dragovoljac postao u 21 momčad Rijeke. I sad ne samo da se šalju na posudbu igrači, nego valjda više ne smiju poslati od koliko, od 6. Tražio sam to u pravilima, nisam mogao nigdje naći u onom HNS-ovom pravilniku natjecanja, ali ne znam više kako se zove, zaboravio sam. Uglavnom, znači, nisu više smjeli posuditi igrača dragovoljcu, nego je Filip Braut raskinuo s Rijekom, kao i Hođa i Smolčić, i kao jel, besplatno je prešao u hrvatski dragovoljac. Što će biti na kraju sezone? Pa vjerovatno ništa, jer kao što vidimo na Transfermarktu, Braut je potpisao ugovor sa dragovoljcem do 15.6.2022. što znači da će onda opet potpisati ugovor sa Rijekom. Mislim, bit ću prost, ali jebe lud zbunjenog, stari boj. Ili što bi rekao onaj Žika u Dinastiji, kaže: ovo nema ni u Dinastiji. U čijoj Dinastiji? Pa u Carringtonovoj. Tamo se ne zna ko koga kire veći. Mislim, da me krivo ne shvatite, nek pošalju 20 igrača. Nije mi krivo, u smislu da bi mi bilo krivo što se pomaže dragovoljac, neka i treba pomoć klubovima, ali bilo bi puno realnije da, ne znam, uzmu iz Dinama 2 igrača iz Rijeke, 2 iz Hajduka, 2 iz Osijeka, 2, i onda bi to ličilo nešto. A ne, ovak se može dogoditi da praktički 9 igrača dragovoljca bude u prvoj postavi kad budu igrali protiv Rijeke i da im, ne znam, ne daj Bože, puste utakmicu, a čak i da im ne puste, Rijeka pobjedi, uvijek će tu biti nekih upitnika, baš kao što je to bilo u slučaju kad igraju Lokomotiva i Dinamo. A i sad ste vidjeli da je na zadnjoj utakmici Čokaj se recimo ozlijedio, išao se čistiti od kartona, ali kao da je namjerno dobio žuti karton na samom kraju utakmice, pa eto, pojavile su se već teorije zavjere da oni namjerno su to napravili samo da ne igraju protiv Dinama, a možda čak i nisu teorije zavjere, ne znam, ne možemo znati, možemo samo trkeljat na pamet. Tako da što se dragovoljca tiče, nemam ništa protiv, nekim pošalju još 10 igrača, mada, ali ne vidim smisao, stari moj, kad završi sezona, ispao dragovoljac ili ne ispao, opet svi ti igrači vratit će se natrag u Rijeku i šta si ti napravio? Nisi napravio ništa, nego krećeš opet od same nule, opet onda moraš stvarati momča, ne znam, 2-3 sezone da bi postao konkurentan, da opet probaš ući u prvu HNL. Mislim, nemam pojma koje su tu mučke igre u pitanju, možda smo svi mi eto malo glupavi pa ne razumijemo o čemu se tu radi, ali predsjednik dragovoljca priča jedno, a radi se drugo. No kako god bilo, na kraju opet drago mi je vidjeti sve te mlade igrače u borbi za svoju minutažu u prvoj HNL, a kako će sve završiti, to ćemo vidjeti na kraju sezone. Drugi vrlo zanimljiv transfer dolazi nam iz Gorice, a radi se o nigerijskom 26-godišnjem napadaču Atiemenu koji će ponovno braniti boje prvoligaša Gorice, a u nju se vraća kao posuđeni igrač zagrebačkog Dinama, objavio je jučer klub iz
Velike Gorice. Vijest o ovom transferu dolazi dan nakon što je u hrvatskim medijima objavljeno da će posljednjeg dana zimskog prelaznog roka najbolji igrač Gorice Kristijan Lovrić prijeći u NK Osijek. A Tijemen je prvi mandat u Gorici imao proljeće 2018. kad su Velikogoričani izborili promociju prvu HNL, a potom je odigrao i polusezonu u prvoligaškom društvu gdje je svojim igrama privukao pažnju zagrebačkog Dinama u koji je prešao u siječnju 2019. no kao što već svi znamo nije se nikako uspio nametnuti. Bila je ona neka afera, ako se sjećate, da je Tijemen pretukao svoju djevojku i to je završilo na sudu, pa je sud odbio i, ako sam dobro shvatio, proglasio ga nevinim. I možemo reći da je praktički 2,5-3 godine koliko bio na ledu, jako malo minutaže dobivao i zato me veseli da se vraća u Veliku Goricu, jer bolje da je u Gorici nego da ga Dinamo opet šalje u Lokomotivu na posudbu ili u Omoniju Nikoziju kao što je to bilo prošle sezone, pa će tako ovoga puta nositi dres sa brojem 80, a Velikogoričani će po isteku ove polusezone imati priliku otkupiti Atijemena od Dinama, s kojim Nigerijac ima ugovor do sredine siječnja 2024. dakle još praktički 2 godine. Što se tiče Dinama, nije se dogodio neki ulazni transfer, no Marijan Čabraja, lijevi bek Dinama, odlazi na novu posudbu, ali ovoga puta u ljubljansku Olimpiju. Nakon što odradio prvi dio sezone na posudbi u mađarskom Ferencvarošu, vratio se u Maksimir, ali samo na kratko. Već jučer trebao je staviti potpis na ugovor sa slovenskom momčadi koju vodi bivši trener Osijeka, Dino Skender. To znači da bi Čabraja trebao postati već šesti hrvatski nogometaš u redovima slovenske momčadi. Osim trenera Skendera, tu su još Banić, Milović, Pilj, Mudražija i Prtajin. Da se malo podsjetimo, Čabraja je prošle zime stigao u Dinamo iz Gorice u transferu vrijednom čak 1,6 milijuna eura, ali na Maksimiru se nije najbolje snašao, pisao je samo 10 nastupa u prvoj momčadi i onda je struka promijenila da on nije dovoljno dobar da bi naslijedio Joška Gvardiola. Vjerujem da ste svi već čuli da je Osijek vratio Alena Grgića s posudbe i Slaven Belupa, no to nije sve, već je objavljeno da je Osijek raskinuo ugovor s Erosom Grezdom, koji je odigrao točno 50 utakmica za Osijek i postigao 9 pogodaka uz 3 asistencije. Posljednju polusezonu Grezda je odradio na posudbi u mađarskom prvoligašu Zala Egeršegu, ako sam dobro pročitao, i izgleda da je Bjelica procijenio da mu Grezda više ne treba. Nakon niza odličnih vijesti iz Hajduka što se tiče transferne politike, dolazi i jedna po meni loša vijest. Hajduk je objavio da se rastaje od svog najvećeg talenta, riječ je o 17-godišnjem Marku Brkljači, koji nije potpisao novi ugovor s Bijelima. Brkljača na ljeto zauvijek odlazi i postaje slobodan igrač. Njegovi roditelji su poslali nerealne zahtjeve prema Hajduku, a klub to nije mogao ispuniti, pa će Brkljača svoju karijeru graditi u nekom drugom klubu. Nikoliću se želio objasniti malo ovu situaciju pa kaže: on i njegovi predstavnici nisu prihvatili našu ponudu i Marko će na ljeto postati slobodan igrač. Prvu ponudu smo mu dali prije 10 mjeseci, međutim njegovi roditelji i predstavnici imali su nerealne zahtjeve. Smatram da smo mu kao klub pokazali poštovanje, on je ovdje 10 godina, 2 puta je bio na pripremama s prvom momčadi i gotovo godinu dana trenirao je s prvom momčadi. Uvijek mi u razgovorima govorio da želi ostati u Hajduku, ali njegovi predstavnici pred nas su postavili nerealne zahtjeve kojima nismo mogli udovoljiti. Dali smo mu najbolju moguću ponudu, jednaku onima koje dajemo ostalim top talentima iz naše akademije. Ovo je onako dosta delikatna situacija, pogotovo ako Marko Brkljača ode negdje u neki veliki klub. Piše se da je na radaru Juventusa, što bi po meni bio totalni promašaj, jer tako mladi igrači, evo vidjeli smo recimo da je Kačavenda odbio 8 milijuna eura transfer koga je htio Genoa, ako se dobro sjećam, i odbio je zato li svjestan da mu je bolje da odigra još jednu sezonu u HNL-u pa da možda čak i pređe u Dinamo i da onda napravi transfer koji će mu garantirati da će imati i mjesto u toj momčadi u kojoj će se prodati. Ovako kad dolaziš sa 17 godina stvarno moraš biti ono van serijski talent da bi klub poput Juventusa tebi počeo davati minutažu i gurati te u prvi sastav. Mislim da je to stvarno nerealno, mislim moguće je, ali je stvarno jako teško zaočekivati da će se na primjer iz Juventusa on uspjeti probiti da ode u neki malo slabiji klub, nešto tako u stilu Genoe, Torina ili tako nešto, tu bi možda još imao bolje šanse, ali kad se podvuče crta mi ne znamo točno što se dogodilo, može Nikoliću ispričati jedno, možda je stvar bila u nečem drugom, ako je stvar u lovi ne bi me čudilo da ga sad
Dinamo dovede u svoje redove, jer mu on ipak može ponuditi puno veću plaću, a sad ako su roditelji naciljali da mali ide van u Lige petice, onda nema ni Dinamo šanse, nego će se ići eto uzeti lovu, a sa karijerom šta bude nek bude, vjerojatno će otići na neku posudbu, pa bi mu se moglo desiti slično kao i Haliloviću, Ćoriću, Muriću, da ne nabrajam dalje, ali eto jednog dana, ako budemo imali više informacija, moćemo malo i konkretnije popričati o tim stvarima. Jučer sam još negdje pročitao da je Daniel van Brugen prešao također u Ljubljansku Olimpiju, što me baš jako začudilo. Ne znam zašto je raskinuo ugovor sa Slavem Belupom, bio je standardan prvotimac, da li je došlo do neke konfliktne situacije sa upravom, sa trenerom, stvarno nemam pojma. Na web stranicama Slaven Belupa vidimo samo onako, nazvat ćemo je zahvalu igraču za sve što je napravio, kaže 54 nastupa, 48 u prvenstvu, 6 u kupu, postigao 1 gol, ali ne piše šta, kako i zašto je na kraju otišao. I to mi je baš onako iznenađenje, ja moram reći da mi je malo žao, navikao sam na njega. Pa eto, i mi mu želimo puno sreće u nastavku karijere. I šećer na kraju, vijest koju ste vjerujem svi još sinoć saznali, Kristijan Lovrić potpisao je za Osijek. Riječ je o transferu koji se često spominja u prethodnih mjeseci, ali sve je dogovoreno tek na samom kraju prelaznog roka. Najbolji igrač Gorice imao je ove godine nekoliko dobrih ponuda, a karijeru će ipak nastaviti u gradu na Dravi. Gorica bi na Lovriću trebala zaraditi oko 2 milijuna eura, plus ako sam dobro upamtio 20% će dobiti i od sljedećeg transfera, kada ga Osijek bude prodavao, a igrač je s Osijekom potpisao na 4,5 godine. Osijek je na svom Facebook profilu objavio broj 44, što je značilo da će taj broj Lovrić nositi na svom novom bijelo-plavom dresu. Ovo je drugi najveći izlazni transfer u povijesti Gorice, rekord i dalje drži prodaja nigerijskog napadača Atiemena, koji je u Dinamo prodan za nešto više od 2,5 milijuna eura. Lovrić je imao ugovor s Goricom koji je isticao u svibnju 2023. Znači, ugovor mu isticao za godinu i pol i bilo je logično da ga on neće produžiti, jer jednostavno vrijeme je za neki korak naprijed u njegovoj karijeri, pa je onda i logično da ga je Rijeka na kraju prodala i uzela neku kintu, a ne da ga je držala u klubu nezadovoljnog još godinu i pol. Tako da mislim da je Lovrić u principu trebao biti prodan za puno više od ovih 2 milijuna eura plus 20% sljedećeg transfera. Šta znači puno? Još 2 milje za Goricu bi bilo puno, ali po meni neka realna cijena da se nije dogodila ova situacija sa nevidljivim neprijateljem u zadnje 2 godine. Ja vjerujem da bi Gorica uspjela za njega dobiti oko 4 milje eura, no situacija je takva kakva je, bolje izvući i 3 nego na kraju ostati bez ičega, kao recimo kad ti Lewandowski pređe iz Dortmunda u Bayern za dž, znači za 0 kuna, ili bolje reći eura. Ubrzo nakon objave ovog transfera, kod južne porte stadiona Gradski vrt, sinoć su se okupili navijači Osijeka te dočekali novog igrača bijelog plavih navijačkim pjesmama i bakljadom. Stvarno i ja sam ostao iznenađen i bilo je lijepo ovo vidjeti ove scene, a i sam Kristijan Lovrić je rekao hvala vam svima na dočeku, jedva sam čekao da dođe ovaj trenutak, ali nisam mogao ni sanjati da će biti ovako. Idemo po oba dvije titule, poručio je navijačima. Da, ni on nije mogao sanjati, a boga mi, ni ja nisam mogao sanjati da će ga kohorta ovako dočekati. No ono što mene sad najviše od svega zanima jest hoće li Bjelica možda sada i promijeniti formaciju Osijeka, pošto smo vidjeli da u zadnje 3 utakmice nakon tih zimskih priprema Osijek je kretao u formaciji 4-2-3-1, a najbitnije od svega je sa četvoricom u zadnjoj liniji. Pa ako uzmemo ovu zadnju utakmicu protiv Rijeke gdje vidimo sastav Osijeka, tako mi je najlakše zbog samog edita. Ja se pitam onako što će biti ako stavimo Lovrića na mjesto Klein Hechtlera, što je po meni sasvim logično, jer Lovrić ako si kupio igrača za praktički 3 milje eura, ako ne bude on bio u prvih 11, onda to ne bi imalo nekog smisla. Znači Lovrić mora igrati. Ovdje smo vidjeli recimo da je Kristijan Fučak započeo utakmicu protiv Rijeke u samom vrhu napada, iako je prvu tekmu koju je nastupao za Osijek krenuo u drugom poluvremenu protiv Belupa, ako se ne varam, na lijevom krilu i to je izgledalo dobro. Kasnije ga je u sljedećoj tekmi prebacivao na mjesto centarfora i ovu tekmu sad protiv Rijeke onda tu treću počeo kao centarfor i iskreno nije mi to. Ne kažem da Fučak tu nije dobar, ali je puno bolji kad je na lijevom krilu. I sad je tu doveden Lovrić, a pošto nam za mjesto centarfora konkuriraju još
Mieres i Topčagić, ajmo reći, zajedno sa Fučakom dobivamo jednu jako veliku gužvu u samom vrhu napada, pa mi sve nekako miriši da bi Bjelica mogao mijenjati formaciju u 3-5-2. Nije da Osijek to nikada nije igrao, zna Bjelica i u samom tijeku utakmice, ovisno o rezultatu, mijenjati formaciju kao i sve druge ekipe na svijetu, znači nije to nikakva mudrost, ali čini mi se da bi ovo moglo izazvati neke promjene u Osijekovom sustavu igre. No eto, neću se previše praviti pametan dok ne vidimo što će i sam Bjelica napraviti. Znači, ako Lovrića ostavimo ovdje na mjestu Klein Hechlera i stavimo Mjereza u vrh napada, sama ta postava meni izgleda sasvim dobro. Sad se tu još može kemijat, mislim, šteta je da Klein Hechler sjedi na klupi, pošto mi je on momentalno jedan od najboljih igrača Osijeka. Možda će se on izmjenjivati sa Caktašem na poziciji desetke, možda će čak igrati sa Žaperom umjesto Fiolića, iako je Fiolić također po meni jedan od igrača koji su u najboljoj formi u Osijeku, tako da ne bi baš previše filozofirao, nego eto, prepustit ćemo vremenu, već u prvom sljedećem kolu ćemo vidjeti kada Osijek ode na gostovanje u Pulu, što je zamislio Nenad Bjelica, ili možda sve ostane baš ovako kako je bilo. Eto, ekipa, hvala vam što ste pogledali ovaj video, vaše mišljenje o svim ovim transferima pišite mi naravno u komentare ispod videa. Uživajte mi u ostatku dana i sutra se vidimo, sutra ćemo pričati o Sevilji i Dinamu, malo ćemo najaviti tu utakmicu, pa do tada još jednom hvala svima i lijep pozdrav. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, inako ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku. Zatvorite kafić, razbijte diskoteku, razbijte hotel, Dinamo ja ćemo sve platiti.